A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem u jednom prelijepom hadisu je kazao: "Bashiri hadihi al-ummah bis-sana'i wad-dini wal-rif'ati wan-nasri wat-tamkini fil ard." Obraduj ovaj ummet sa velikim stepenima, postojanošću u vjeri, uspjehom na ovom i budućem svijetu, pobjedom nad neprijateljima i raširenošću islama na dunjaluku. Ovaj hadis je sahih. Ovaj ummet je očito odlikovan i počašćen nad svim drugim ranijim ummetima, i to od strane uzvišenog stvoritelja. U nekim rivajetima ovog hadisa stoji da je sam Džibril a.s. došao od Allaha dželle šanuhu i prenio ovu poruku poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, to jeste da obraduje ovaj ummet sa navedenim riječima: obraduje ovaj ummet sa velikim stepenima, postojanošću u vjeri, uspjehom na ovom i budućem svijetu, pobjedom nad neprijateljima i raširenošću islama na dunjaluku. Dakle, uzvišeni Allah dželle šanuhu daje vjernicima radosne vijesti o budućnosti i uspjehu, a sve to nam treba povećati iman i ustrajnost na pravom putu. U drugom rivajetu ovog hadisa također stoji sljedeći dodatak: obraduj ovaj ummet i sa lahkoćom, to jeste da je islam lahka i prirodna vjera i da će nakon svih tegoba koji će zadesiti islam i muslimane bez ikakve sumnje doći pomoć, olakšica i slast koja s tim dolazi. Uzvišeni Allah dželle šanuhu kaže: Allah će sigurno poslije tegobe slast dati. U ovom vjerodostojnom hadisu Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže da treba da se radujemo velikim stepenima kod Allaha dželle šanuhu pripremljeni za djela koja činimo, postojanošću u vjeri, što znači da će uvijek biti islama i muslimana, uspjehom na ovom i budućem svijetu. Istinski uspjeh jeste upravo uspjeh na ovom i na budućem svijetu, pobjedom nad neprijateljima, bez obzira ko bili i kakvi oni bili, te raširenošću islama na dunjaluku. Sve su ovo stvari koje nam je uzvišeni Allah dželle šanuhu zagarantovao i mi danas možemo vidjeti da se islam najviše širi na dunjaluku. Treba da budemo radosni što smo vjernici, da budemo ponosni vjernici i da se držimo naše lijepe vjere. Aqulu qawli hada wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu al-ghafurur rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.